Kad ja stisnem gas, ti juriš po 200 kuna. Malo sam se uzbudio. MiG-21. Preznojio sam se. Orao. Pa nisam ovo nikad osjedio. Stjepane. Vi niste normalni! Znaš koliko ovaj auto ima konja? Gle kako se digo. Zabrinut sam za vrijeme. Gledam, hoće li Nevera? Da li uopće postoji mogućnost Nevere u Zagrebu? Postoji. Molim te sad okreni. Evo ga, pogledaj, vidi. Odmah, gle, a odmah mi se digla. To se zove srednja obrva. To je kad se umjetnik raznježi. Nevera će. Kad ti je bitno, Ferratum, brzi online krediti. Auto Hrvatska rabljena vozila, jamstvo, financiranje i otkup. I dok drugi proizvođači svoje automobile nazivaju povjetrovima, Rimac je svoj koncept 2 nazvao Nevera. I to po oluji, jer se ona stvori u sekundi i isto tako brzo i ode. Baš kao i ovaj auto.